Završava se tvoj boravak u Ljubljani i zanima me kako si se provela tu u Ljubljani u kontekstu projekta Ulysses Shelter. Pa bilo mi je jako lijepo, razgledala sam Ljubljanu, posjetila sam muzeje, neke stare dijelove grada, dvorac, stari ljubljanski grad i posjetila sam Celje gdje sam imala čitanje koje je vodila Katja Gorečan, tamo isto bilo lijepo. Tako da baš sam se lijepo i odmorila i upoznala neke nove stvari koje do sad nisam. I u kontekstu tog projekta upoznala si ne samo Slovence nego i pjesnice iz drugih zemalja, kako si se provela s njima? Pa u Grčkoj sam zapravo najviše pjesnika upoznala jer sam u Solunu sudjelovala na međunarodnom sajmu knjiga i tamo je bilo stvarno svi najvažniji ljudi iz književnog života u Grčkoj su bili tamo i bilo je jako lijepo i oni imaju skroz drugačiju zapravo kulturu od naše što se tiče čitanja, pogotovo poezije. Tamo dođe puno ljudi na čitanja i svi jako pažljivo slušaju čitanja i jako se cijene pjesnice. A ti prolaziš s otoka s Visa, tamo si provela djetinjstvo i vjerovatno grčka kultura ti je na neki način kao mediteranska bliže od slovenske, ljubljanske. Možda osjećaš neke razlike? Pa bliža mi je vjerojatno hranom i temperamentom. Ostale stvari su drugačije. Ipak sam bila u dva baš grada, u Solunu i u Larisi koji su veći gradovi, a ja sam sa otoka koji ima 3.500 stanovnika i to je nekako osjećaj iz sela i zajedništva, a ovo je ipak grad i drugačije. A bilo gdje na otoku, u Grčiji ili u Sloveniji ili u Zagrebu gdje sad živiš, svud postoji ljubav, zato smo stali na taj most gdje su ti koluti i rekla si da su pomalo trash, ali ipak se ti sviđaju i sama si željela da napravimo intervju na tom mostu. Kakav imaš odnos prema tim kolutima? Da li može ljubav da potraje ili je to... Ljubav može bilo šta, uopće nije važno. Važan je taj osjećaj ljubavi koliko god trajao i nije važno šta će na kraju biti. Bitno je probat, možda potraje, ko zna. A pitam to zato jer ljubav je stalna tema tvojih pesama. Rekli si da i prije kad si počela pisati na otoku i sad što pišeš u Zagrebu, sad će ti prije 2 mjeseca izašla je tvoja nova zbirka, ljubav je neka stalnica, ali nije baš u skladu možda s tim kolutima jer ti pišeš i o nesrećnoj, mračnoj ljubavi. Neki kritičar čak je označio tvoje pesme za antiljubavne pesme. I kako ti primiš to oznaku, na primjer? Da li se slažeš sa njom? Pa ja bih rekla da to nisu antiljubavne pjesme, nisu naravno nisu baš sve negativne, ima i onih sretno ljubavnih, ali većina pjesama je zapravo ili nakon prekida veze ili pred kraj veze kad stvari više nisu tako lijepe i idilične i ne bih rekla da su to antiljubavne pjesme, nego da je to samo normalan tok jednog odnosa, odnosno jedno razdoblje u tom odnosu koje bi isto tako trebalo zabilježiti, koje one lijepo trebaju. A kad je ljubav najintenzivnija, na primjer kad je srećna, u prve 3 mjeseci, onda u to vrijeme ne pišeš pesme, da li može da se piše samo kad ima nešto mračno u stvari, jer kad je ljubav potpuna i apsolutna, možda tad je bitnija od pisanja? Pa pišem ja i u sretnim trenucima, nisu sve tako negativne, samo šta, mislim, većina književnika s kojima sam pričala češće piše u ovim nekim negativnim trenucima, tako da postoje i te vesele ljubavne i uvijek treba pisati, bar probat ako već ne ide, treba neku rutinu steći. Atmosfera i u drugim tvojim pesmama je prilično mračna, jer dosta pišeš i u smrti. No, možda smrtni nije nešto tako mračno, ali sama si rekla da to možda proizlazi još iz vremena kad si živjela na otoku, gdje možda smrt bila prisutnija i u javnom životu nego što je sad u ovim urbanim gradovima.
Pa zapravo dok sam živjela na otoku nisam primjećivala količinu smrtnosti sve dok se nisam odselila i sad tek kad živim u Zagrebu već 8 godina shvaćam koliko je smrt važna tema otoka zato što je većina stanovništva stara i počelo je to nekako izumiranje i često kad čujem s roditeljima, vijesti koje dolaze do mene su zapravo vijesti o smrti. Što je jako tužno, ja bih voljela da se to promijeni i da bude više mladog stanovništva na Visu, ali vidjet ćemo kako će to biti. Da, iako i ljubav i smrt od uvijek bile su glavne teme poezije, ja se nadam da i u ovoj novoj zbirci da će kritika i čitavci da će dobro primiti ovu tvoju novu zbirku. Želim ti još puno pesničkih uspjeha. Hvala. Hvala tebi.